Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjem videu govorit ćemo o nečem malo drugčijem, a to je kako se kladiti na e-sport. E-sport je nešto što su gotovo sve hrvatske kladionice uvrstile u svoje ponude, a radi se o natjecanjima u videoigrama. I dok mnogi nemaju previše interesa za takav način klađenja, on može biti puno isplativiji od ostalih načina. No krenimo iz početka. U ponudi e-sport događaja mogu se pronaći oklade za razna natjecanja u igrama kao League of Legends, Counter-Strike, Dota i sl. Ponuda u njima vjerojatno je vrlo uzbunjujuća za one koji nikada nisu igrali te video igre, stoga bi prvi korak pri klađenju na e-sport bio upoznati se s igrama iz ponude. Tipovi oklada na te događaje tada će postati puno jasniji, a postaće jasnije i zašto smo rekli da je ovaj tip klađenja često isplativiji. Za razliku od nogometa, košarke, tenisa i drugih sportova u kojima se pravila gotovo nikada ne mijenjaju, video igre se konstantno usavršavaju i nadograđuju, što znači da će biti potrebno pratiti te promjene, ali one će donijeti i neke nove prilike za zaradom. Kladionica se neće uvijek na vrijeme prilagoditi tim promjenama, posebice sada u ranim danima e-sport oklada. Među e-sport okladama pronaći ćete neke jedinstvene oklade koje drugi sportovi ne nude, kao primjerice koliko će dugo trajati meč, koliko će koja ekipa imati kilova, ubiti raznih čudovišta i sl. To je jedna zanimljiva i često zabavna promjena od klasičnog načina klađenja, a ako ste u slobodno vrijeme zaljubljenici u video igre, klađenje na e-sport moglo bi biti idealno za vas. Ako mislite da imate potencijala u klađenju na e-sport, svakako mu dajte šansu, pogotovo iz razloga što mečeve na koje se kladite u gotovo 100% slučajeva možete besplatno gledati u kladionici, na YouTubeu ili streaming platformama kao Twitch. Što se ovog videa tiče, to bi bilo to, a za još ovakvih i sličnih sadržaja se besplatno pretplatite na naš kanal. Pozdrav do idućeg videa.